Dubrovački zalasci Sunca tužili su Republiku Hrvatsku za naknadu ulaganja. Potvrdili su nam i kako ove sezone neće biti programa ni ugostiteljske ponude. Promet preko mosta Ombla trebao bi biti otvoren do 15. travnja ukoliko loši vremenski uvjeti ne promijene plan. U idućem tjednu bi započeli krajem, zapravo idućeg tjedna, sa asfaltiranjem, što je zapravo završni dio cijelog postupka. Održana je sjednica općinskog vijeća Konavle na kojem su se otvorile brojne teme poput projekta osnovne škole Cavtat kao i vrtića. Načelnik općine Božo Lasić otkrio je je li postoji mogućnost da stara jezgra Cavtata postane pješačka zona. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Krajem prošle godine Dubrovački zalasci Sunca d.o.o., inače tvrtka koja je upravljala uvalom Sumratin, pokrenula je likvidaciju pred Trgovačkim sudom, a koncesije nad područjem su poništene. U današnjem dopisu odgovorili su nam kako tuže Republiku Hrvatsku za naknadu ulaganja. Više u prilogu. Iz Dubrovačkih zalazaka Sunca tuže Republiku Hrvatsku za naknadu ulaganja. Kako su nam odgovorili u pisanom dopisu, odluke Dubrovačko-neretvanske županije o dodjeli koncesije su pravomoćno poništene, što znači da su uložili 14 milijuna eura u imovinu Republike Hrvatske i izgubili pravo na korištenje njihovih ulaganja. U ovom trenutku tražimo povrat ulaganja jer ni na koji način nismo odgovorni za nastalu situaciju. Tužba za naknadu ulaganja je poslana na Trgovački sud u Dubrovniku, a imamo pravo i zatražiti zaštitu na Arbitražnom sudu u Washingtonu. Odgovaraju i postoji li još uvijek mogućnost sklapanja nagodbe, kao i o čemu to ovisi. Postoji, kao što postoji pravni okvir unutar kojeg se može raspisati novi natječaj. Njime bi se moglo regulirati pitanje naših dosadašnjih ulaganja, te proračun Republike Hrvatske, odnosno županija, ne bi morali platiti niti centa. Natječajem bi se novo koncesionara moglo obvezati da pokrije troškove ulaganja u objekte i infrastrukturu koju smo mi sagradili. Što se tiče programa i ugostiteljske ponude, ona će ove godine izostati. Odgovoreno nam je i kako zbog nedostatka koncesije i nedovršenosti projekta investitor iz godine u godinu bilježi milijunske gubitke. Također rečeno nam je kako je prisiljen povući se iz projekta. To ove godine neće biti ugostiteljske ponude ni programa u Uvali Sumratin. Komentar smo pokušali dobiti i od Dubrovačko-neretvanske županije, no do zaključivanja priloga nismo dobili odgovor. Tko će obavljati čišćenje i održavanje plaže danas nismo doznali, no očigledno je kako neće biti predsezonske pripreme, čišćenja plaže i ostalih potrebnih radnji. Početkom tjedna održala se sjednica općinskog vijeća Konavle. Na sjednici je među ostalim usvojeno izvješće o radu načelnika za drugu polovicu prošle godine. Riješeno je pitanje stanova na Zvekovici, otkupljena zemlja za boćarsku dvoranu u Dubravci. Više o svemu otkrio je načelnik općine Božo Lasić. Održana je 18. sjednica općinskog vijeća Konavle. Samo neke od tema koje su se provukle kroz sjednicu su projekte osnovne škole Cavtat, kanalizacije u Krančevićevoj ulici u Cavtatu, kanalizacije na Grudi i u Moluntu. Tu su i vrtići za koje je potrebno prvo riješiti prostore. Imamo već određenu strategiju za gradnju tri vrtića. To je Cavtat, Gruda i Čiripi. Dakle, imamo jednu ideju na Zvekovici da bi se napravio na vrtić, pregovaramo sam za kupnju jednog objekta gdje bi mogli ga prorediti, gdje bi mogli otprilike stotinak djece biti. To ti bi riješili pa za jedno izvjesno vrijeme problem vrtića na Zvekovici, a dijelom je Cavtatu, jer kao što znate, Zvekovic je jedno od brže rastućih naselja u samom općini Konavle. Dakle, s otim bi zasigurno riješili za jedno dogledno vrijeme onaj problem majka smještaja. Ja moram reći da i sad mi trenutno nema majka, skoro djeca su sva upisana, završavamo jedan vrtić na Nagrudi, tako da ćemo taj problem riješiti. Mi smo godinama su djecu upisivali, nije ostalo neupisana djeca, naravno, evo, Bogu hvala, demografski smo u plusu, pa trebamo i temu misliti. Lasić je istaknuo i kako je dovršena gradnja rive u Cavtatu, ali trenutno je u tijeku asfaltiranje ispred Doma kulture. Mi smo riješili, kao što ste mogli vidjeti, hortikulturu, asfaltiranje ispred doma, a onda do 10. mjeseca nastavi cijeli Cavtat sa radnjom oborinske odvodnje i asfaltiranjem i s otim bi završili to što smo planirali.
Za sad nećemo da teći kroz cijeli centar za asfaltiranje zbog početka turističke sezone i to bi nam se produljilo. Sam asfalt ne bi bio problem, ali govorim, trebamo riješiti oborinsku odvodnju gdje smo projekat napravili i on je završen i evo, sad bi to u 10. mjesecu nastavlja. Inače, riva će biti, ona je evo, i sad već otvorena, zaštita je skinuta, hortikultura sređena. Što se tiče sudskih nagodbi za otkup prava vlasništva za stanove na Zvekovici, one su prihvaćene. Vrijednost spomenutih stanova je od 9 do 17 tisuća eura, a svi stanari imaju mogućnost otkupiti ih odjednom ili kroz rok od 5 godina. Lasić dodatno pojašnjava o čemu je riječ. Vi znate da su ti stanovi rađeni, odnosno da je tamo, da su iza rata obnavljani, da je to bilo uništeno, da su neprimjerenog materijala bili itad napravljeni i sad su to relativno čvrsti objekti učinjeni, a nažalost nije se radilo na legalizaciji samih objekata i etažiranju i svega ostaloga što je tu bilo. Općina nikad nije na jedan način je taj problem htjela riješiti, to se godinama mora rješavati. Tek kad se došao zakon o legalizaciji, onda smo se mi u to upustili, napravili smo sve potrebne projekte, napravili sve potrebno etažiranje, čak i dokupili dio zemljišta i to nas je poprilično sve koštalo da to sve privedemo do kraja. I evo, Bogu hvala, to se završilo. Jučerašnjom sjednicom vijeće je prihvatilo sve nagodbe. Ljudi će dobiti stanove po prvo povoljnoj cijeni, treba biti realan, oni su te stanove značajna novac uložili, sređivali ga, neko je proširivo i sve ostalo što je išlo uz. Čistoći i zelenilu Konavle prepuštena je dostava robe i prijevoz osoba električnim karićima unutar stare cavtatske jezgre, a kroz pitanja vijećnika povela se polemika oko proglašenja stare jezgre pješačkom zonom. Ne vidite, to je jedna objava moja na Facebooku gdje sam ja, kad sam kroz Cavtat išao, sliko od Cavtat i bez auta je radio asfaltiranje i rekao kako je to lijepo i kako bi na jedan način bio lijepo da Cavtat bude dugoročno, da nam bude cilj da bude pješačka zona. Naravno je to sad neostvarivo zbog parkinga i svega ostaloga, ali ako se stvore pretpostavke, mi ćemo to ići u tom smjeru. Za kraj je Lasić poručio kako se odluka o proglašenju stare jezgre pješačkom zonom neće donijeti bez dogovora sa stanovnicima. Udruga Rina Mašera objavila je vodič kroz prava osoba s intelektualnim teškoćama kako bi se svi korisnici vodiča što bolje snašli u tri zakona koja se tiču osoba s teškoćama. Dobar da si ima. Što? Mako. Ima 23 godine. Uskoro ću 24. I išu Mostar. Kako bi se svim osobama s intelektualnim teškoćama što više pomoglo, kako bi se pojedinci koji se s njima druže i koji se brinu o njima što bolje snašli kad su u pitanju prava osoba s intelektualnim teškoćama, udruga Rina Mašer objavila je poseban vodič. Mi smo ukratko obuhvatili, odnosno mi, naša poznata pravnica koja je radila 10 godina u matičnom ministarstvu, a nakon toga zadnjih 4-5 godina je bila pomoćnica pravobraniteljice, javne pravobraniteljice, ona je ušla u suštinu sva tri zakona, i zakona o socijalnoj skrbi i zakona osobnoj asistenciji i inkluzivnom dodatku. Dakle, sva tri zakona u srži su obuhvaćena, tako da su pojednostavljena i vrlo praktična. Upravo su iz udruge najponosniji na jednostavnost i prilagođenost vodiča za sve one kojima je potreban. Jedna naša članica koja je došla iz Amerike, kojom smo kao članici iz naše udruge dali vodič, zove me ovih dana i kaže: Pero, ovaj vodič je fantastičan. Tako je fino pojašnjeno, sve nam je dato prikladno i jasno. Dakle, jedan vodič koji je na određen način obuhvatio sve tri problematike, sva tri ova zakona, a posebno je interesantan, recimo, naknade. Naknade su razrađene jako detaljno u kontekstu prava iz Zakona o socijalnoj skrbi. S godinama status osoba s intelektualnim teškoćama u društvu sve je bolji. To potvrđuje i socijalna radnica Karolina Matuško. Pa trenutno mislim da je stanje dosta dobro. Kad gledamo unazad, ne znam, recimo 50 godina,
već u prošlost, mislim da to nije potrebno i naglašavati. Mislim da su sad već osobe, općenito osobe sa invaliditetom, pa evo mi pričamo o osobama sa intelektualnim teškoćama, dosta zastupljene u društvu, da su dosta integrirane u društvo. Sama naša udruga, znači, brine o tome, brinemo da ih uključimo u svakakve, znači, aktivnosti lokalne zajednice koliko god možemo, i mislim da sad je to već dosta, da smo na dosta dobrom putu. Doniranim sredstvima od prošlogodišnje Dubrovačke trpeze udruga je uz pomoć turističke zajednice i grada Dubrovnika objavila vodič za sve roditelje, djelatnike i stručne suradnike, kako bi na jednom mjestu imali uvid u sva prava osoba s intelektualnim teškoćama. U rubrici Na dnevnoj bazi ovaj put pridružila nam se novinarka Ivana Dragičević, autorica emisije Glasači 2024 koju preuzimamo od N1 televizije i koju od danas možete pratiti i na Libertas televiziji. Dobar vam dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ova emisija Glasači 2024 već po naslovu jasno zašto u ovom periodu, u ovom vremenu posebno važna. Iz ovog naslova i koncepta čime se emisija bavi? Serijal 6 epizoda od 50 minuta, kažem, meni govore često da idem ispred svog vremena, međutim prošle godine napravili smo taj serijal posvećen mladima. Mi znamo da Hrvatska ima taj demografski problem, ima ga i Europa. Mladi sve manje sudjeluju u političkom životu, a i dalje čine petinu stanovništva što Hrvatske, što Europe. Zanimljivo je u ovom dosadašnjem sazivu Sabora bilo je nula, dakle nula mlađih od 30 godina. Evo, ovaj tjedan dok pričamo, stranke su počele objavljivati svoje liste za parlamentarne izbore. Biće također zanimljivo vidjeti koliko će mlađih od 30 naći svoja mjesta na tim listama. Jer, kažem, pričamo o budućnosti, tražimo neku bolju budućnost, tražimo neke nove mlade ljude koji će nam donijeti, ako ništa, i neke nove ideje za nova vremena, a nema ih u tom političkom procesu. Tako da tih 6 epizoda, jedna govori općenito o trendovima danas u demokraciji, nedostatku povjerenja u institucije, poglavito u političke stranke. Jedna je epizoda govori o tome što govori o mladi u Hrvatskoj, što i najviše tišti, brine, od Dubrovnika do Vukovara, od Zagreba do Istre. Treća govori u stvari u ovom svijetu digitalnog doba gdje se koncepti svega mijenjaju, pa tako i politike. Četvrta govori o ekstremizmu, kažu da mladi tendiraju grasati ili za ekstremno lijeve ili ekstremno desne stranke. Vidjet ćemo da li je takav trend i kod nas na ovim izborima. Peta govori o suvremenoj pop kulturi, trap i folk glazbi, nešto što te mlade zanima. Posljednja u stvari govori o tom trendu demografskom, nažalost negativnom u Hrvatskoj, preko primjera i priče sa potresom porušene Banovine ili Banije, dakle priča o mladima iz Petrinje, Gline i u stvari šta oni kažu o svemu to. Oni, pogotovo oni koji po prvi put idu glasati ove godine, čeka ih zapravo jako zanimljiva godina u kojoj se, ako ja vjerujem, teško snaći. Koliko je mladima teško uopće se snaći u svim ovim različitim lokalnim izborima na razini države, na razini Europe, koliko to tek kaosa stvara? Pa mi imamo, evo, recimo jedan statistički podatak. Dakle, najviše mladih u Hrvatskoj pohađa trogodišnje strukovne škole. Oni, evo sad vidimo i po ovom novom prijedlogu i prije, u stvari unutar svog školskog sustava, unutar školovanja, nemaju ni jedan predmet u kojem bi oni recimo učili o tome što je to Sabor, što je Vlada, što je, ne do Boga, Europski parlament, europski izbori. Dakle, nema ni povijesti, ni politike, ni gospodarstva, a u školskom sustavu kao takvom, zvalo se to, ne znam, građanski odgoj, odgoj za demokraciju, kako god to bilo, nema u stvari nikakvog učenja o tim, ajmo reći, participativnim modelima, bili oni politički, ne znam, bilo kako nekako sudjelovanje u zajednici, lokalnoj ili državi. Mislim da zaista mi svi kao društvo, pogotovo mediji, moramo o tome razgovarati, ako ništa, pružati prostor mladim ljudima. Govori se o toj inicijativi ispuštanja dobi za glasovanje na 16 godina. Međutim, kažem, to mora ići u korak sa nekakvim obrazovanjem, i davati glas mladima ne znači stvarati mlade koji će izgledati ko stari.
Upravo to što ste spomenuli, mislim da o mladima u Hrvatskoj, bilo da je riječ o politici, kulturi, bilo kojem aspektu društva, često se o mladima govori, ali rijetko kada se baš njima obraća. Koliko ste primijetili da su političari ili stranke ovdje uopće naučili biti usmjereni prema mladima, komunicirati s njima na malo drukčiji način ili sve ostaje na istoj razini kao s bilo kojom drugom skupinom glasača? Vrijeme se promijenilo. Mi živimo u digitalno doba. Doba ove reprezentativne demokracije političkih stranaka je jedno doba koje ova nova generacija niti razumije, niti u stvari mora razumijevati. Dakle, zaista se konceptualno sve promijenilo. Ja, nažalost, moram reći, promatrajući, recimo, evo, krenule su te lagano sada i kampanje, svi nešto se trude, kao oni bi nešto za mlade, ali nema nešto da ti daješ mladima ako njih ne pitaš i ako zaista iskreno im ne daš tu jednakopravnost. Zbog toga što, kažem, nama je ono što je ključ za opstojnost jedne države, to su ljudi, pogotovo male države kao što je Hrvatska. Ako oni idu i odlaze, ako ih neće biti, vi gubite i kreativni potencijal i gubite i mogućnost privlačenja nekih novih kreativnih drugih i mladih i starih i razvoja jednog društva. Zato zaista mislim da što brže mi prepoznamo takve aktere u javnosti, ne nužno u politici, nego u bilo kojoj sferi društva, koje otvaraju te prostore, koje uključuju i kreativno nešto novo rade, pa bilo i novi politički modeli, tim bolje za sve nas. Možda sad ulazim preduboko u temu, ne znam, ali vidim često mlade zanimaju dosta društvene teme, društvena pravda, neke stvari koje su u svijetu velike promjene se trenutno događaju, dok naši političari često reču kako nemaju vremena za to jer se bave onim pod navodnike dosadnim aspektom politike, to su neki više možda ekonomski problemi. Je li to možda također jedan od smjerova gdje bi se trebalo mladima obratiti upravo oko nekih stvari koje, eto, nikako da u Hrvatskoj dođu na red? Ali to i jest ekonomija. Ja sam u serijalu, ne znam, pričala i s mladima u Hrvatskoj i u Europi, bili oni, kako bi rekla, ovi upravo koji se zanimaju za te teme kao što su klimatske promjene, ali i ovi drugi, ne znam, zanemareni iz nekih područja gdje ti ne možeš naći nikakav posao, pa su ljuti, pa su bijesni, pa ide u neku druge radikalne opcije. Vidjeli smo, nažalost, prije par godina i ovaj nemili događaj pokušaja napada jednog mladog, ne punoljetnog dječaka na zgradu Vlade Republike Hrvatske. Dakle, razgovor, dijalog, uključivanje, empatije, jer ta ekonomija budućnosti jest ta ekonomija o kojoj mora razmišljati, ne znam, jedan Dubrovnik, klimatske promjene, koje ribe će biti ili neće biti u Jadranu, dakle, kako će graditi se gradovi. Mislim, Dubrovnik je isprkosio stoljećima svojom gradnjom i opstoje kao grad, ali kažem, to su sve nekakve teme isto i za budućnosti i što više takvih novih tema uključivati i u stvari ih kontekstualizirati i drugim građanima, jer nema veze, ja mogu umrijeti za 5 godina, ali to je neka tema koju ja vidim i osjećam da je bitna za sve nas i upravo zbog toga možda da se taj narativ promijeni u javnom prostoru, dajte mladima da govore i slušajte ih. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji. Serijal Glasači 2024 već od večeras možete pratiti na Libertas televizija. Mi se vraćamo našim vijestima. Dugo se čekalo na početak obnove mosta Ombla. Još prošle godine najavljivao se početak, a radovi su krenuli na početku ove godine. Provjerili smo u kojoj su fazi radovi te kada se može očekivati njihov završetak. Sredinom siječnja započeli su dugo očekivani radovi na mostu Ombla u iznosu od 500 000 eura, a provodi ih zagrebačka tvrtka Mar d.o.o. uz stručni nadzor tvrtke Graf. Radovi su trebali započeti još prošle godine, no odgađalo se zbog više razloga: loših vremenskih uvjeta, turista, pronalaska specijalizirane tvrtke za ovakvu vrstu radova. Kao što se može vidjeti, radovi na obnovi mosta Ombla su u punom jeku kako bi sve bilo gotovo do početka turističke sezone. Dinamika radova je zadovoljavajuća, smatra gradonačelnik Franković. Do ugovorenog roka završetka radova na mostu Ombla ostalo je još vremena, a evo koliko je toga potrebno napraviti. U
idućem tjednu bi započeli krajem, zapravo idućeg tjedna, sa asfaltiranjem, što je zapravo završni dio cijelog postupka. 15. travnja je rok kojem bi se trebao most pustiti u funkciju, dakle to je ono što za sada po nama po ničemu ne izgleda nedohvatljivo. Ono naravno što je ključno element je i vrijeme, vremenski uvjeti, jer ukoliko uslijedi par dana kiše, sigurno je da jedan dio radova se onda usporava samim time i prolongira se za 2-3 dana. Zbog radova na mostu Ombla, stanovnici Rijeke Dubrovačke i Mokošice do grada dolaze preko mosta Franja Tuđmana, a uvedene su i prilagođene autobusne linije. Te se promjene najviše tiču strpljivih građana, kojima se na razumijevanju zahvaljuje i gradonačelnik. Nismo imali nekih velikih prigovora na diskomfort kojim se dogodio ukidanje mogućnosti prolaska preko mosta Omble, a moram reći iskreno nas je i vrijeme do sada iznimno pomazilo. Nismo imali nego samo jednu buru koja nam je stvorila problem. Osim toga, dakle, ni jedan jedini problem drugi nismo imali. Nadam se da će to ostati tako i ovih preostalih 20 dana do samog okončanja radova. U konačnici radovi će se nastaviti i dalje nakon 15.4. samo ne na samom gornjem dijelu mosta. Oni će biti dole na onom donjem dijelu ispod mosta, što neće ometati promet i prometovanje će biti normalno. Planove tako ne bi trebalo poremetiti ništa osim iznimno loših vremenskih uvjeta, a grad i Mokošica ponovno će biti povezani novo obnovljenim mostom Ombla vrlo skoro, prema sadašnjim prognozama gradske uprave. Gradonačelnik Mato Franković prisustvovao je konferenciji o stambenoj politici i priuštivom stanovanju. Govoreći na panelu na temu moguća rješenja i modeli priuštivog stanovanja, gradonačelnik Franković predstavio je dubrovački model rješavanja problematike. Stanovi u Mokošici uz povoljan dugoročni najam mladim dubrovačkim obiteljima, mjera 30x30 za pomoć 30 mladih obitelji iznosom od 30.000 eura, dodjela stanova u povijesnoj jezgri za obitelji s više djece i obnova stambenog fonda unutar zidina neke su od mjera dubrovačke stanogradnje s ciljem zadovoljavanja stambenih potreba mladih i mladih obitelji kroz priuštivo stanovanje. Franković se obratio i Ministarstvu turizma, a o svemu je više rekao pred našim kamerama. Pa dakle, ja sam tražio izmjenu pravilnika o kategorizaciji, odnosno pružanju usluga u domaćinstvu. Naime, dosadašnjim pravilnikom pružanja usluga u domaćinstvu omogućavalo se zapravo prenamjena stanova u apartmane, posebno tu mislim na više stambene zgrade, i na takav način se zapravo izbjegavao zakonski akt, a to je prostorni plan. I mislim da nije u redu da pravilnik se postavlja iznad samog prostornog plana i definira da zapravo određena zona koja je namijenjena za stanovanje postaje apartmanska zona. Ministrica je na moj prijedlog odgovorila, ne mogu reći pozitivno, ali je formirala komisiju koja će raditi na izmjeni, odnosno izradi novog pravilnika. U komisiju je gradu Dubrovniku dala mogućnost da predloži jednog člana radnog tijela. Grad Dubrovnik je predložio pročelnicu Ivanu Brnin, koja je i do sada se bavila stambenom politikom na području grada Dubrovnika. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Zbog radova na trafostanici bez struje će sutra biti Konavle, Poljice, Mikulići i Sveti Ilija u trajanju od 10 do 11. Bez struje će biti i na Pelješcu, Luka, Duba Stonska, Hodilje, Rusan, Malo Selo od 12.30 do 14.30, te Ponikve i Zabrđe od 8.30 do 12.30. Iz opće bolnice Dubrovnik obavijestili su kako na dan provedbe izbora 17. travnja polikliničke ambulante neće raditi. Pacijentima koji imaju zakazane preglede za navedeni dan bit će osiguran novi termin. Hitne službe dostupne su 24 sata. Dežurna je ljekarna Gruž. Cijena nafte bi do kraja godine trebala porasti na 90 dolara po barelu, više u poslovnim minutama.
Početkom mjeseca 8 članica OPEC Plus donijelo je odluku o produljenju dobrovoljnog smanjenja proizvodnje nafte do kraja drugog kvartala 2024. No dužnici OPEC Plus ostali su Ujedinjeni Arapski Emirati, Irak i Kazahstan, koji su u prethodnom dogovoru ipak proizveli veće količine nafte od dogovorenih limita, pa će tako u sljedećem periodu morati smanjiti proizvodnju više od drugih zemalja. Irak se trenutno pridržava dogovorenog obujma proizvodnje od 4 milijuna barela nafte dnevno. Izvješće OPEC Plus pak prikazuje kako je Irak proizveo 4,2 milijuna barela nafte dnevno u veljači, dok su čelnici države potvrdili kako će kompenzirati svoju veću proizvodnju od dogovorene u sljedećim mjesecima. Cijena nafte mogla bi dočekati kraj godine na razini od $90 po barelu, da bi u 2025. rasla do $95 po barelu. Cijena bakra je na mjesečnoj razini rasla za 4,8%, dok je na godišnjoj razini rasla za 2,5%, što je jači rast od očekivanog. Poznati streaming servis uvodi novitet vezan za edukaciju, više u Libertas hashtagu. Spotify je dominantna kompanija na tržištu glazbenog streaminga s najvećim brojem korisnika i pretplatnika. Iako je glavni fokus tvrtke na glazbi, odnosno streamingu pjesama i albuma, tvrtka je ipak odlučila proširiti svoj biznis i na neke druge kategorije. S vremenom su veliki naglasak stavili na podcaste, pa su tako nedavno potpisali novi višegodišnji ugovor s vjerojatno najpoznatijim voditeljem podcasta Joe Roganom, koji je težan čak $250 milijuna. Dio fokusa prebacili su i na video, pa su tako ranije predstavili opciju kratkih videozapisa namijenjenu glazbenicima. Oni takve videozapise u trajanju do 30 sekundi mogu objavljivati uz pjesme ili svoje profile kako bi svojim fanovima pružili dodatan sadržaj. Nakon toga najavili su kako počinju testirati spotove koji bi se pretplatnicima njihova servisa trebali prikazivati unutar aplikacije. Ovaj tjedan predstavljen je još jedan novitet, te Spotify sada ulazi na tržište online edukacije. Sklopili su partnerstvo s više kompanija, uključujući BBC Maestro, te će u suradnji s njima korisnicima pružiti uslugu različitih videotečajeva koji će biti podijeljeni u nekoliko kategorija: kreativa, stvaranje glazbe, biznis i zdrav život. Na početku će ovaj projekt biti dostupan samo u Velikoj Britaniji, no s vremenom bi se mogao proširiti na druga tržišta, a možda se poveća i broj kategorija. Kako su objasnili i Spotify, brojni korisnici putem njihova streaming servisa već slušaju edukativne podcaste i audio knjige, te vjeruju kako će takvi korisnici prihvatiti novi oblik edukativnog sadržaja kroz videozapise. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, mjestimice i kiša. Vremenska prognoza. Umjereno do pretežno oblačno, mjestimice, kiša i pljuskovi, a moguća je i grmljavina. Vjetar slab do umjeren, jugoistočni i južni, lokalno na udare i jak. Na Jadranu će puhati jako i olujno jugo. Najviša dnevna temperatura zraka između 11 i 17 celzijevih stupnjeva. Gruda, Cavtat, Gorica, Lapad, Župa Dubrovačka mjerili su 15, a Gruž i Mokošica 16 celzijevih stupnjeva. Trsteno, Metković, Ploče, Ston i Lastovo imali su 15, Korčula 16, a Mljet 17 celzijevih stupnjeva. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim razdobljima, mjestimice kiša, češća u drugom dijelu dana, kada su mogući i obilniji pljuskovi s grmljavinom. Jako i olujno jugo prema večeri ponajprije na sjevernom dijelu, okreće na jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 13 i 19 celzijevih stupnjeva. Ponovna razmjerno velika promjena vremena u cijeloj zemlji u odnosu na prethodni dan neugodna je osobito kroničnim bolesnicima i starijoj populaciji na Jadranu. Zatopljenje uz oborinu i jugo teško će podnositi osobito plućni i srčani, te bolesnici koji boluju od krvožilnih bolesti. Od nesanice, glavobolje, lošeg raspoloženja i nervoze može patiti i manje osjetljivija populacija. A u večerašnjem Prestisimu nastavljamo razgovor s profesorom Nikolom Kezićem o tome kako pčele mogu pomoći u otkrivanju minskih polja i kakva im je uloga u otkrivanju kvalitete zraka. Svaka košnica pokriva otprilike 20 kvadratnih kilometara i pčele za to vrijeme mogu ravnomjerno proći kroz taj čitav prostor i sve tvari koje se na njihovim dlačicama uhvati na tijelu, one unose u tu košnicu.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite uz naš program jer slijedi Dnevnik N1 televizije. A u 20 sati ne propustite prvu od 6 epizoda serijala N1 televizije Glasači 2024, kojeg na Libertas televiziji možete pratiti idućih 6 mjeseci jednom mjesečno. Hvala na pozornosti i doviđenja.